Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Vinkovačke televizije. 200-tinjak članova Stožera za obranu Hrvatskog Vukovara mirno je prosvjedovalo ispred zgrade Vukovarskog poglavarstva u kojoj se održavala sjednica gradskog vijeća. Od vijećnika su zatražili da izmjenama gradskog statuta onemoguće uvođenje dvojezičnosti u Vukovar. Klub vijećnika HSP-a dr. Ante Starčević predložio je amandman na izmjene članka 61. gradskog statuta prema kojemu bi se Vukovar proglasio mjestom posebnog pijeteta prema žrtvama Domovinskog rata. Kao takav, izuzeo bi se od primjene Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina. Amandman je predložio i SDSS, međutim, nijedan od prijedloga prema riječima predsjednika vijeća Gorana Bošnjaka nije mogao ući u proceduru, te se o amandmanima nije ni raspravljalo. Vukovarski gradonačelnik Željko Sabo prijedlog izmjene statuta povukao je s dnevnog reda današnje sjednice vijeća, a vijećnici HDZ-a i HSP-a dr. Ante Starčević napustili su sjednicu. Ubacili bi rečenicu da se grad Vukovar smatra mjestom posebnog pijeteta prema žrtvama iz Domovinskog rata i kao takav se izuzima iz svih mogućih usklađivanja sa pravima, ustavnim pravima, zakonom pravima nacionalnih manjina i članaka ovog statuta. Prvo je bio razlog statut iz 2009. Nije se htjelo reći i otkriti, skinuti maske, izjasniti ste pred javnosti tko je za što. A ovo vam je sada nastavak te priče. Znači, sad ćemo se pozivati i uvijek nalaziti razloge zašto nećemo izreći svoje mišljenje, jesmo li za ili protiv. U okviru zakona i usklađivanje statuta grada Vukovara, zakonska obveza da smo ovo danas napravili. I u okviru sve ove predizborne kampanje koja se dešava i u gradskom vijeću gdje se išlo sa amandmanima, apsolutno sam vidio da prijedlog promjene statuta apsolutno nema dovoljnu većinu riječi čemu praviti jedan igrokaz na gradskom vijeću. Izvješće o radu za proteklu godinu te usvajanje programa za tekuću 2013. godinu između ostalog bile su teme gospodarskog socijalnog vijeća Vukovarsko-srijemske županije. Razgovaralo se i o stanju drvne industrije Vukovarsko-srijemske županije koja se, kako se čulo, nalazi u teškoj situaciji. Uz niz problema pojavio se i onaj vezan uz nabavku sirovine. Zbog novih kriterija, odnosno uvjeta prodaje, drvoprerađivači s područja županije prošli su dosta loše. Dobili su naime pravo na ugovaranje za višegodišnje ugovore u količinama trupaca znatno manjim od onih koje su kupovali u posljednjim godinama ili preciznije rečeno manjima od instaliranih kapaciteta. Sukladno padu prerade dogodit će se i pad zaposlenosti, stoga se žurno mora nešto učiniti, istaknuto je na GSV-u. Kompletno sav posao, znači ugovaranja, kupovine trupaca je prenesen u direkciju u Zagreb. I na osnovu tih ugovora koje smo mi dobili godišnjih imamo negdje 50% mogućnosti kupnje trupaca za naše instalirane kapacitete. Oni nisu u istoj poziciji kao ostali dijelovi Hrvatske i zbog toga, samo da se ovdje nalazi sirovina, mi želimo da oni opstanu, da napreduju i na njihov prijedlog količine koje traže, koje mogu upotrebiti i plasirati, da se dobiju te količine ili jedino se rado može oporaviti. Nakon osmih dana voćara, tema koja je posebno zaintrigirala poljoprivrednike voćarskog sektora, ulazak je u Europsku uniju te mogućnost ostvarivanja i kandidiranje projekata i povlačenje dodatnih sredstava. Kako je prilikom današnjeg edukativnog predavanja u Tovarniku istaknuto, Slavonija ima potencijala kada je riječ o kvaliteti voća, na problem i dalje ostaju količine, no i upućenost voćara u sve ono što donosi ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Poljoprivrednici su složni, potrebno je što prije početi iskorištavati sredstva koja se nude u europskim fondovima, no i uložiti dodatan trud i napor, jer je riječ o tržišnoj utakmici u kojoj će opstati samo najsposobniji i najvrijedniji. Sada da naši ljudi znaju i hoće raditi, a sad će morat više raditi. Ja sam da će većina proizvođača uspjeti na europskom tržištu, ali evo, fali samo taj organizacijski oblik. To moraju biti dobro osmišljeni projekti, održivi projekti, projekti koji imaju smisla i koji će sutra donositi korist njima, ali i široj društvenoj zajednici, naravno u vidu zapošljavanja ljudi itd.
Iz sporta, na nedavnoj skupštini Hrvatskog biciklističkog saveza održanoj u Umagu, Vinkovačkom Sokolu dodijeljeno je priznanje namijenjeno najboljem hrvatskom klubu u cestovnom biciklizmu u prošloj godini. Članovi Sokola na državnim su prvenstvima osvojili 40 odličja, a čak 7 ih je osvojio Bruno Kristić, član kadetske momčadi Sokola, ali i državne reprezentacije koji se osim na domaćim istaknuo i zapaženim nastupima na međunarodnoj sceni. Pa osvojio sam dvije jake utrke, jednu sam osvojio etapu u Beogradu, to je bila međunarodna utrka za juniore i jednu sam vozio sa seniorima u Bosni i Hercegovini, a ova treća je bila drugo mjesto u Italiji u svojoj kategoriji u kadetima. Prvi je dan proljeća, a i vrijeme je upravo tako. Vedro je i ugodno s temperaturom od 18 Celzijevih stupnjeva. Već sutra oblačno s kišom u najvišim predjelima i snijegom, poslije podne će oborine i vjetar postupno slabjeti i prestati, a sa zapada će se razvedravati. Jutarnja temperatura zraka od 2 do 7, najviša dnevna između 6 i 10 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, na kraju smo vijesti. Budite s nama i u 18 sati. Do tada, doviđenja.